službeno je završio i drugi krug lokalnih izbora i to bez velikih promjena. HDZ-ovi kandidati Nikola Dobroslavić i Mato Franković osigurali su nove mandate na čelu grada i županije, a sinoć se i slavilo. Nakon Vičanovog posjeta HDZ-ovom stožeru u izbornoj noći, došli smo ovdje u vaš štab da vam čestitamo na zasluženoj pobjedi i želimo vam svako dobro u narednom četverogodišnjem mandatu. Ja mislim da ovo prvi put u modernoj ovoj našoj demokraciji da je politički protivnik došao i čestitao ondje gdje treba čestitati. Krenula šuškanja o mogućoj suradnji, tko će koga podržati u Dubrovačkom gradskom vijeću. Zahvaljujući 40 glasova više, HDZ-ov Nikola Knežić osvojio četvrti mandat u Dubrovačkom primorju. Nezavisni Vlaho Mozara dan nakon izborne noći poručuje kako je HDZ-ov rezultat Pirova pobjeda. HDZ je izgubio vlast u svim jedinicama lokalne samouprave na Korčuli. Vratili su vlast na Lastovu, ali izgubili Opuzen gdje je vlast preuzeo nezavisni Ivan Mataga. Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan. Pratite središnju informativnu emisiju Dnevnik. Lokalni izbori su za nama. Službeno je završio i drugi krug lokalnih izbora. HDZ-ov Nikola Dobroslavić ostaje na čelu Dubrovačko-neretvanske županije, a Mato Franković je novi stari gradonačelnik. Donosimo pregled izborne noći. Ovogodišnji lokalni izbori i službeno su iza nas. Sa zatvaranjem birališta krenule su pristizati prve informacije s terena, a govorilo se tek o očekivanjima i prvim izlaznim anketama. Ne znam kakva da je cijena na kraju pobjede poraza, mislim da ne bi ništa mijenjalo do današnjeg dana. Dakle, mala izlaznost, tako da bez obzira tko dobije, tko izgubi, mislim da se nemamo razloga previše veseliti. Ubrzo su krenuli pristizati i prvi neslužbeni rezultati. Da me neko pita bili mijenjao onih 52% oponenata koji imaju i ovu ekipu, ja bih ovu ekipu. Ja sam i nadalje župan, sutra mi je novi radni dan, sve ono što je ostalo u petak nedovršeno, nepotpisano, potpisat ćemo u ponedjeljak, dakle sutra, i nastaviti raditi. Rezultati s kojima raspolažemo su potpuno jasni da je gospodin Franković novi stari gradonačelnik. Ja koristim priliku da mu čestitam. Thank you very much. All the best. Drago mi je da sam to ja, a posebno činjenica da nakon drugog mandata dobijete još više. Dakle, nakon onog prvog mandata, ispričavam se, zbog glazbe me malo omeli. Veselje su kandidati HDZ-a ubrzo preselili u prostore svog izbornog stožera. Yeah.
sve prisutne u svom stilu, priredio je DDS-ov Perovićan. Došli smo ovdje u vaš štab da vam čestitamo na zasluženoj pobjedi. Neki kandidati su već dali naslutiti da ovo nije i njihova posljednja kandidatura. Ja sam jasno rekao, malo tko u prvom pokušaju uspijeva, pa moguće da bude kandidatura i za 4 godine. Kada budu novi izbori, kad god da oni budu, ekipa će na kraju odlučiti, kao što je odlučila ovaj put. Ako tada odluča, ću reći ok. Na lokalnoj političkoj sceni bez velikih promjena, HDZ-ov Nikola Dobroslavić osvojio je svoj 4. mandat na čelu županije, a njegov stranački kolega Mato Franković 2. i po njegovim riječima posljednji mandat na čelu grada. Vidjeli ste na lokalnoj političkoj sceni bez znatnih promjena HDZ-ovi kandidati osigurali su nove mandate na čelu grada i županije. Dok su pojedini kandidati svoje pobjede uvjerljivo osigurali, pojedini su se ipak nadali boljem rezultatu i većem povjerenju građana grada Dubrovnika. Nakon sinoćnjeg slavlja, HDZ-ovi kandidati danas zahvaljuju svojim biračima na podršci. Sa nešto više od 9000 osvojenih glasova, Mato Franković je novi stari dubrovački gradonačelnik. Jutro sam se naravno rano dignuo kao i uvijek i nastavljamo dalje sa radom. Lista HDZ-a osvojila je 7 mandata za novi saziv gradskog vijeća. Uz koaliciju s Dustrom Željka Raguža, za formiranje većine nedostaju im još 2 ruke. Što se tiče same formiranja većine u gradskom vijeću, ona još uvijek takvi razgovori nisu započeli, oni će započeti vrlo skoro. Usprkos izbornim rezultatima, čelnik DDS-a Perovićan poručuje kako je Dubrovački demokratski sabor ponovno potvrdio svoju ulogu u lokalnoj politici. Posebno smo zadovoljni sa činjenicom da su i ovi izbori pokazali da nikada nismo pali ispod 3 vijećnika u gradskom vijeću. Pred njima su, kaže, radne 4 godine. Treba će naredne 4 godine živjeti sa mnom u gradskom vijeću. U tjesnoj utrci s Mostovim Božom Petrovom mandat na čelu Dubrovačko-neretvanske županije i u sljedeće 4 godine potvrdio je HDZ-om Nikola Dobroslavić. Naši građani su na izborima sve rekli o meni i o Božu Petrovu. 2 ruke za formiranje većine HDZ-u nedostaju i u županijskoj skupštini, a razgovori o koalicijama objašnjavaju tek su pred njima. Danas je prvi radni dan. Prva zadaća koju ovog časa vidim pred nama je bitka za uspješnu turističku sezonu. Mostov Božo Petrov usprkos neostvarenom cilju najavljuje kako će biti konstruktivna oporba, a HDZ-ovom Dobroslaviću je poželio da, kako kaže, bude bolji župan nego što je do sada bio. Smatram da je Most postigao stvarno fenomenalan uspjeh, pogotovo kada vratite unazad izjave određenih političkih aktera koji govore da je Most propala priča, Most neće proći u drugi krug. Nakon poraza na županijskim izborima mnogi se pitaju je li bilo govora i o ostavci Petrova na poziciji čelnika Mosta. Ja sam svoju poziciju dao na raspolaganje Mostu odmah u početku i oni svaki dan već 8 godina imaju na raspolaganju. Za razliku od nekih drugih koji ljubomorno čuvaju, patološki čuvaju svoje pozicije. A s obzirom na najave i očekivanja, pred nama su zanimljive 4 godine u gradskom vijeću, ali i županijskoj skupštini. A i dalje traju nagađanja o koalicijama i sklapanju većine u Dubrovačkom gradskom vijeću. Dan nakon izbora sve glasnija šuškanja kako je sinoćni posjet Perovićana na Petilovrijencima svakako najava suradnje s Matom Frankovićem i HDZ-om.
Preko Straduna, uz najbliže suradnike, do Petilovrijanaca Perovićan u izbornoj noći ušao je u HDZ-u stožer i čestitao svom protukandidatu i pobjedniku u trci za čelno mjesto u Dubrovniku, Matu Frankoviću. Došli smo ovdje u vaš štab da vam čestitamo na zasluženoj pobjedi i želimo vam svako dobro u narednom četverogodišnjem mandatu. Znamo pobjeđivati, kad gubimo, znamo bi gospari. Nastavite se veseliti, mi idemo. I dok je Franković ovo nazvao korektnim i povijesnim političkim potezima, brojni ističu to je tek potvrda da će HDZ i DDS surađivati u nadolazećem razdoblju. Pa ja sam uvjeren da ćemo mi u iduće godine, 4 godine surađivati sa DDS-om. Uvjeren sam da ćemo u iduće 4 godine surađivati sa Srđe gradom. Uvjeren sam da ćemo surađivati sa nezavisnom listom Ivice Roka, ali programski. Dakle, vjerujem da možemo i da hoćemo surađivati. A Frankovića smo pitali, znači li to da neće potpisivati nikakve službene koalicije. Ne moramo nužno ući u nekakve koalicije da bi u budućnosti stvarali nekakvu većinu koja će preko koljena lomiti neke stvari. Osvrnuo se i na moguću suradnju s Androm Vlahušićem. Ja nemam potrebe više napadati gospodina Vlahušića, čak sam to radio minimalno. Vi ste vidjeli u kampanji, nakon možda svaki dan njegova presica je bila Mato Franković, Mato Franković, Mato Franković. Dakle, koji nije čuo možda za mene u ovom gradu, čuo je na tim presicama 100%. Ukoliko gospodin Vlahušić bude u gradskom vijeću, vjerujem da će on konstruktivno neke stvari predlagati. S druge strane, vjerujem da će isto tako biti oporba u nekim stvarima. Vidjet ćemo. Dakle, teško mi je sad u ovom trenutku reći što će biti. Gradsko vijeće će tako biti zanimljivo, a zanimalo nas je tko će biti njegov predsjednik i hoće li Marko Potrebica ostati na toj poziciji. Pa to ćemo vidjeti. Gradski vijećnici će o tome odlučiti. Pa ja sam siguran da Hrvatska demokratska zajednica kao vodeća stranka ima pravo svakom i moralno i bilo kakvo drugo predložiti predsjednika gradskog vijeća. A vijeće će, odnosno većina u vijeću će o tome odlučiti. Hoće li ta osoba koju predloži Hrvatska demokratska zajednica biti Marko Potrebica? Pa evo, predsjedništvo će o tome odlučiti, pa kad predsjedništvo odluči, mi ćemo vas o tome i obavijestiti. Izbori su za nama, ali pred nama je svakako zanimljivo političko razdoblje. Iz grada Dubrovnika idemo u općinu Dubrovačko primorje. Zahvaljujući 40 glasova više, HDZ-ov kandidat Nikola Knežić osvojio je 4. mandat na čelu te općine. On danas poručuje kako je otvoren za suradnju, međutim kandidat grupe birača Nezavisni Vlaho Mozara ističe kako su na ovim izborima građani poslali jasnu poruku HDZ-u, te kako je toj stranci ovo samo Pirova pobjeda. 4. mandat u Dubrovačkom primorju za HDZ-ovog Nikolu Knežića označava, kako on kaže, samo nastavak rada na dosadašnjim projektima, a priznaje kako je svjesan poruke koju su građani poslali ovim izborima. Treba uvažiti argumente koje je iznosila i druga strana i to u potpunosti, jer čim su toliko glasova dobili, znači da i njihovi argumenti su treba ih staviti na stol, preispitati i vidjeti i ono što smo mi griješili i ono što oni novo donose u ovu cijelu priču i sjesti i nastaviti skupa raditi. Bivši nezavisni kandidat ispred grupe birača Vlaho Mozara iznimno zadovoljan rezultatom, a nije izostala ni čestitka novom starom načelniku, kao ni zahvala biračima koji su u njima vidjeli boljitak za Primorje. Ovaj rezultat HDZ-a smatram Pirovom pobjedom. A pogotovo dvostruki gubitak u Slanomu mora im biti poruka da su nešto jako pogriješili. S obzirom da imamo većinu u vijeću, odmah počinjemo raditi na tom da prijetnje, da lažna obećanja, fiktivni birači, laži i sve stvari slične tome, da to postane stvar prošlosti. Što se tiče situacije u općinskom vijeću u kojem Mozara s nezavisnom listom ima većinu, Knežić očekuje suradnju. Ja u prvom redu mislim da će HDZ i nezavisna lista mladih da će ostvariti u najmanju ruku projektnu suradnju.
a Mozara smatra kako ovim počinje nova era za Dubrovačko primorje u kojoj nema mjesta jednoumlju i bahatosti. U vijeću su otvoreni za suradnju u najboljem interesu svoje općine. Nama DDS je dao podršku, što ne znači naravno sada da se ide u neke koalicije ili nešto. Mi smo jako specifični po tome što smo potpuno neovisni, što nismo nikome zaduženi. Postoji samo to da se napravi, da se konstituira vijeće, a nakon toga svak nastavlja sa svojim zdravim razumom donositi odluke. Znači nema nikakvog orkestriranja ili dogovornih dizanja ruku. Ono što je Mozara poručio jest kako u sljedećem razdoblju planiraju svojim primjerom pokazati vijećnicima kako se može razmišljati svojom glavom i raditi za dobrobit Dubrovačkog primorja. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji HDZ je nakon drugog kruga lokalnih izbora na vlasti u 15 od 22 jedinice lokalne samouprave. Izgubili su načelnike i gradonačelnika u gradu Korčuli te svim općinama na tom otoku. U prvom krugu novu načelnicu izabrali su stanovnici Lumbarde, a riječ je o mladoj Mariji Klisuri koja je pobijedila HDZ-ovog Igora Kršinića. U gradu Korčuli dotadašnji gradonačelnika Andriju Fabrisa, također HDZ-ovca, pobijedila je Nika Silić-Marojević. U Veloj Luci na vlasti ostala je SDP-ova Katarina Gugić, a u Smokvici njen stranački kolega Kuzma Tomašić. Drugi krug održao se u općini Blato, u kojoj je nezavisni Ante Šeparović pobijedio HDZ-ovu kandidatkinju Francisku Jurišić-Bačić. Tada je postalo službeno. Hrvatska demokratska zajednica izgubila je sve jedinice lokalne samouprave na otoku Korčuli. Ja sam posvećen radu HDZ-a na nacionalnoj razini kao potpredsjednik stranke i kao predsjednik kluba. I tako da sam manje na Korčuli, manje prisutan na Korčuli. Ja sam da nisam zadovoljan korčulanskim rezultatima. Što se tiče izbora gradonačelnika i načelnika, međutim što se tiče izbora županijske liste i našega župana, mi smo pobijedili tu. Branko Bačić i sam je skočio, točnije iz Blata, i sigurno da mu zbog ovakve situacije nije lako. Na pitanje o njegovoj odgovornosti on kaže... Pa da, ja sam svakako da je moja odgovornost za tamo gdje su rezultati loši, kao što je moja zasluga i tamo gdje su rezultati dobri. I na taj način kao predsjednik županijske organizacije mogu ocijeniti rad županijskog odbora. Mi smo na razini županije osvojili 70% jedinica lokalne samouprave, uključujući još pored toga i jasno i županijsku skupštinu i izbor župana, i to je, po tome ćemo ocijeniti rad županijske organizacije i mene osobno. Među tih 15 jedinica lokalne samouprave u kojima je na vlasti HDZ, od jučer je i Lastovo, koje je dobilo novu načelnicu Anitu Jančić-Lešić. Ja već skoro 30 godina radim na Lastovu. Lastovka sam, liječnica sam, i mislim da je to povjerenje ljudi da ono što kažem da ću napraviti, da ću stvarno i napraviti. Koji su vam prvi potezi? U prvi potezi su u svakom slučaju preuzeti, vidjeti stanje u općini koje nije dobro, ni financijski, ni što se tiče planova i projekata, tu ništa nije pripremljeno, i u svakom slučaju pripreme projekata, financijska konsolidacija općine i onda i provedba. I dok je u prvom krugu najveće iznenađenje izbora za HDZ bio poraz u Korčuli, u drugom je to svakako onaj u Opuzenu u kojem je njihovog Iva Mihaljevića pobijedio mladi nezavisni Ivan Mataga. Stavno, nakon toliko godina, on je sad za deseta godina bio tu na vlasti, jednostavno nije imao taj pogled u budućnost. Evo, baš sam to konkretno govorio na radio, na jednom radio, lokalnom tu radiju, i ja sam predstavio, znači, narodu onu viziju, novu viziju, recimo, budućnosti koju će grad stvarati preduvjete na razvoju, znači, turizma, prvenstveno turizma i poljoprivrede. Podsjetimo, svog načelnika u drugom krugu u našoj županiji uz Lastovo, Opuzen, Blato i Dubrovačko primorje birali su i stanovnici Pojezerja. Oni su odlučili ukazati povjerenje dugogodišnjem čelniku te općine, HDZ-ovom Borislavu Dominikoviću.
a nakon završenih lokalnih izbora građani prepuni dojmova, no većini anketiranih krajnji rezultati nisu bili veliko iznenađenje. Dio građana smatra kako će nova stara vlast u sljedeće 4 godine pokazati što može, dok je dio ispitanika izrazio svoje nezadovoljstvo vladavinom HDZ-a. Većinu građana rezultati izbora za župana i gradonačelnika nisu iznenadili. Kako kažu, znalo se kako vlast ponovno ide u ruke Nikole Dobroslavića i Mata Frankovića. Očekivao sam u jednu ruku te rezultate i pobjedu Frankovića. A što se tiče za župana, mi tu sam isto očekivao takav ishod. Bilo je tijesno, ali nažalost, nije došlo do preokreta. Znalo se na neki način u Dubrovniku da mora biti tako. Kako mora? Pa mora, ima glasače svoje. Ma zadovoljan sa rezultatima, ali to je bilo i za očekivati. Mislim, to je jedan kontinuitet, jedan nastavak i mislim, jesu, obećalo se toga puno, ali najvjerojatnije će se dosta toga izvršiti. I dobro da je ostao on, jer Petrov je nepoznat toliko ovaj kraj. Franković i Vičan, ne mogu reći za koga sam glasala, ali za, dobre, mlad je čovjek, jedan i drugi. Ševićan i čestito mu je i došli su svi i tako bi trebalo biti. Zajedništvo, sloga, da se ide naprijed i to je to. Pa mislim, dosta očekivani rezultati s obzirom da odradili su koliko toliko je ok prošlo u prošlom mandatu, tako da i ovo. Ove godine mislim da smo imali dobre kandidate i da je gospar Vičan pobjedio. Ja bi osobno bio zadovoljan. Što se tiče gospara Petrova, mislim da je on bolji kadar za parlamentarne izbore. No ima i onih koji su ipak priželjkivali promjene. Kako ste vi zadovoljni s tim ishodom? Nikako. E, tako da znate. Nikako ne sam zadovoljna. Zašto, gospođo? Što nijesam zadovoljna i to je to. Jeste očekivali nešto drugo? Pa jesam. Sa gradonačelnikom, da, ali sa županom ne. Što se tiče onda gospora Petrova, je li vam on bio bolja opcija? Jes. Mlad. Perspektiva, pametan. Novina je novina. Jer ako uvijek isti vladaju, nije to nikad onako u punom pravu reći u redu, jer ne mogu, bolji ne postoje. Bolji postoje. Nisam zadovoljan. Zašto niste? Zato što dosta je tog tuluma od zuluma od HDZ-a. Ništa, ne očekujem od HDZ-a. Očekivanja građana za sljedeće 4 godine od skromnih do optimističnih. Pa očekujem pozitivne pomake. Mislim da će Mato Franković nastaviti korakom kako je do sada. Dosta projekata je realizirao, tako da vjerujem pomake. Pa mislim da program koji su trenutno izbacili, da će se održati i da bi grad mogao dobiti nekakvu novu perspektivu. U nas ostale isti, ja se nadam da će nešto bolje promijeniti, jer puno su obećali, a vidit ćemo koliko će promijeniti. A izgleda kako će u sljedeće 4 godine nova, to je stara gradska i županijska vlast, ipak morati opravdati povjerenje onih koji su ih doveli tu gdje jesu. Dnevnik nastavljamo s ostalim vijestima. Prije točno 2 godine napustio nas je velikan glazbe dubrovački maestro Đelo Jusić, skladatelj, glazbenik, aranžer i utemeljitelj dubrovačkih trubadura. Maestro Jusić napustio nas je u 80. godini života. Njegova djela ostavila su neizbrisiv trag u dubrovačkoj, ali i svjetskoj kulturi i baštini. Kao veliki zaljubljenik u svoj rodni grad, maestro Jusić je Dubrovniku posvetio brojne nezaboravne skladbe. Svojim odlaskom ostavio je veliku prazninu u glazbenom i umjetničkom svijetu, a Dubrovčani će ga uvijek pamtiti po njegovim notama i ljubavi za grad.
Pratimo i dalje naravno situaciju s koronavirusom u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. U posljednja 24 sata nije zabilježen niti jedan novi slučaj zaraze. Obrađeno je 110 uzoraka. Izliječene su 4 osobe. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 9 pacijenata. U samoizolaciji su 164 osobe, a u posljednja 24 sata zabilježena su 4 kršenja ove mjere. Na razini države zabilježeno je 40 novih slučajeva na preko 2000 testiranih ljudi. U protekla 24 sata, nažalost, je preminulo 12 osoba. Stigli smo do sporta. Član judo kluba Dubrovnik 1966 Josip Bulić osvojio je sve 3 borbe na državnom juniorskom prvenstvu i proslavio naslov prvaka Hrvatske. Za kamere Dubrovačke televizije otkriva kako se slavilo jako kratko jer obaveza je jako puno. Ovo je moja zadnja godina juniora i zadnje prvenstvo Hrvatske za juniore. Bile su 3 borbe, sve 3 su dobivene i ponom. Mislim da sam odradio turnir na nivou i da sam odradio ono očekivano. Stavilo se vrlo kratko, zašto moramo se brzo vratiti treninzima, sad me čekaju europski kupovi i za mjesec dana isto seniorsko prvenstvo Hrvatske, tako da malo škola, malo treninzi i eto. Pa mislim da je tu u prvom redu trener koji jeli uvijek dava taktike i ovo sve što sam ja do sada napravio, on je na kraju krajeva vjerovao u to i uvijek mi je pomagao da se dođe do toga. A u vikendu za nama Društvo prijatelja Hajduka Dubrovnik organiziralo je akciju učlanjivanja u ovaj klub. Pripadnost ovom splitskom klubu u subotu su tako pokazali mnogi, a na akciju učlanjivanja stigao je i odjel za članstvo Hajduka, pa su se tako članske iskaznice izrađivale na licu mjesta. Osim učlanjivanja, svi prisutni su dobili i priliku i uključiti se u projekt otkupa dionica kluba, a za najmlađe su bili spremni i pokloni iznenađenja. Jako smo zadovoljni, drago mi je što su članovi prepoznali naš trud. Nadamo se da ćemo danas ovdje uspjeti doći barem blizu našeg prošlogodišnjeg rekorda, ako ga ne i prestići. Svi članovi su i navijači općenito Hajduka u dobrom raspoloženju. U klubu su brojne promjene. Nabolje počne priča sve o prijelaznom roku, o novom treneru, o novim pojačanjima. Tako da optimistično gledamo na novu sezonu. Pa uvijek nam je zadovoljstvo doći u Dubrovnik. Dubrovniku želim i ovom prilikom Društvo prijatelja Hajduka Dubrovnik čestitati na trećem mjestu po broju članova u prošloj godini i ne sumnjam da i ove godine neće to biti na tom nivou. Zadovoljstvo nam je vidjeti da se ljudi odazivaju, da se učlane u Hajduk i da prepoznaju akciju za sva vremena s kojom otkupljujemo dionice. Od kad sam se rodio, ja sam član Hajduka i Hajduk živi vječno. Vrijeme stabilno, ali uz umjerenu buru. Slijedi detaljna vremenska prognoza. Sutra će u unutrašnjosti biti djelomice sunčano, ponegdje u Slavoniji i Baranji uz malo kiše ili pokoji pljusak, koji je poslije podne moguć i u unutrašnjosti Istre, te u dijelu Gorske Hrvatske. Na Jadranu će prevladavati sunčano, vjetar uglavnom slab, ponegdje umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Na Jadranu u noći i ujutro te ponovno navečer mjestimice umjerena bura, a danju sjeverozapadnjak uz obalu ponegdje i jugozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka od 5 do 10, na Jadranu između 10 i 15, a najviša dnevna uglavnom od 18 do 24 Celzijeva stupnja. U našoj županiji sutra malo oblačno, danju sunčano, puhaće slaba bura i zapadnjak, a temperatura zraka kretat će se oko 22 Celzijeva stupnja. U moru je 19.
U gradu slične vremenske prilike, tijekom jutra slaba bura, poslije podne zapadnjak. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 17 do najviših dnevnih 22 Celzijeva stupnja. Prvi dani lipnja na dubrovačkom će području biti obilježeni obiljem sunca. Puhat će uglavnom slaba bura i zapadnjak, a temperatura zraka iznosit će 21 Celzijev stupanj. Vrijeme se neće značajnije mijenjati u odnosu na prethodne dane, stoga će u cijeloj zemlji i biometeorološke prilike ostati nepromijenjene. Meteoropati će se uglavnom osjećati dobro, a manje tegobe mogu osjećati tek najosjetljiviji u dijelovima dana s nestabilnijom atmosferom, što može biti izraženije na krajnjem istoku zemlje. Hvala vam na pažnji. Pratili ste Dnevnik. U nastavku programa od 20 sati slijedi emisija Izborni studio u kojoj gostuju čelnice jedinica lokalne samouprave na otoku Korčuli koje su na ovim lokalnim izborima pobijedile HDZ-ove kandidate. Do tada, cijenjeni gledatelji, lijepi vam pozdrav.